Moja poruka Vladimir Putića danas za cijeli svijet je, ponovit ću ono što sam rekao prošli put u isto vrijeme u ovoj hali, niste nas mogli zaštititi u julu 1995. godine. Postavljam pitanje, šta danas činite da nas zaštitite od negiranja genocida, od posljednjih faza genocida? Evo kako pratiće, koliko je državnika danas u Srebrenici, ipak su se odazvali, ako možete na malo više detalja oko toga, i koja je poruka, čuli smo malo na video linku, mi tamo nemamo pristup, da svi oni kažu da je u stvari negiranje genocida, rak rana Srebrenici, ali baš ništa se ne poduzima. 12. jula ovdje ljudi u Srebrenici žive s tom činjenicom. Ja mislim da ste mislili koliko je državnika koje je dalo svoj snimak izjave preko snimka ovdje, 47 državnika, tako kažem državnika, mislim na predsjednike, kako sam malo prije rekao, na premijere, na ministra vanjskih poslova i predstavnike svjetskih organizacija. Danas su dali svoje poruke i svi oni u svojim porukama ističu i priznaju genocid, sažaljavaju se za žrtvom, govore da treba da se ta greška ispravi, da svi počinjenici budu izvedeni pred lice pravde, no međutim, kako si rekao, i ja sam kao čovjek, kao žrtva, ne vidim da se tim putem kreće nešto posebno i da su žrtve sve izvedene. Vi znate da tragamo oko 2000 naših nestali, da ih nađemo kosti, da ih pokopavamo i da nađu svoj vječni smiraj. Mislim da je to za nas sporo, veliki broj godina je prošlo, 4 vijeka je prošlo, mi se borimo da dokažemo istinu, istinu koja je jedna, a istina je da je u Srebrenici 1995. godine počinjen genocid, da su ga počinjeni pripadnici Vojske Republike Srpske pod pomognutim snagama i Srbije. Očekuje li te Valentin Incko nametni zakon o negiranju genocida, samo još to? Što se tiče toga, Incko je obećao prošle godine posle komemoracije da će da utječe na to da dođe do zakona o negiranju genocida, rekao je da ako parlament Bosne i Hercegovine ne može to da uradi, da će to da uradi. Ja sam također sada svojom govoru pozvao da to on uradi i da ublaži bol svih preživjeli koji su preživjeli 95. godinu, koji su preživjeli i preživjeli genocid. Hvala.